Heroji djetinjstva nisu samo na crtanom filmu, oni mišićavi sa kostimima i supermoćima. Neki ljudi imaju moć da nas nauče raznim fazonima i forama, ili o životinjama. Takav je bio on, Nenad Nenadović, srpski pozorišni i televizijski glumac. Rođen je u Beogradu 20.10.1964. godine. Glumu je zavolio u ranom djetinjstvu, pa je prvu ulogu dobio sa 13 godina u TV filmu Kućna terapija. Ipak godinu dana kasnije, dakle 1978. desile su mu se tri velike uloge. Zaigrao je lik Gorana u 29 epizoda humorističke serije Vaga za tačno merenje. Zatim je utjelovio Moljca u kultnoj seriji Povratak otpisanih, a mnogi ga pamte i po ulozi u legendarnom filmu Boško Buha u kojem je igrao Laleta. 1981. igrao je u komediji Zdravka Šotre Šesta brzina, godinu kasnije u seriji Priče iz Radionice, u oba navedena ostvarenja njegov lik se zvao Mića. 1986. bio je Gorčin u filmu Od zlata jabuka, a 1989. mladi Njemac u drugom dijelu filma Balkan Express. 2003. godine ostvario je ulogu i u ekranizaciji pozorišnog komada Profesionalac. Glumio je pretežno u humorističkim serijama Mješoviti brak iz 2003., Ljubav, navika, panika 2006., Bela Lađa od 2009. do 2012., Zvezdara 2013., Andrija i Anđelka 2015., Komšije 2016., Istine i laži 2017. i Junaci našeg doba iz 2019. godine. Igrao je još i u serijama Jelena iz 2004., Žene sa Dedinja od 2011. do 2014., a posebno se istakao u ekspanziji srpskih serija 2020. godine, igravši značajne uloge u serijama Igra sudbine, Kalup i Kralj iz 2021. I kada je odrastao, ostao je dijete u duši. Poseban trag je ostavio u emisijama za djecu Zooteka, Pet Show i Fazoni i fore, gdje je vodio preko 1000 epizoda. Bio je stalni član Beogradskog pozorišta Boško Buha, jedno vrijeme i upravnik, te rekorder po broju predstava u 2015. godini. U prvih 5 mjeseci odigrao je čak 77 predstava. Dobitnik je više nagrada, između ostalih 3 Buhine nagrade za predstave Tri musketara i Princ i Arkadina avantura. Preminuo je 22.9.2021. godine od posljedica zaraze koronavirusom.